Najveća izložba posvećena animiranom geniju profesoru Baltazaru otvara se u subotu u Riječkom muzeju moderne i suvremene umjetnosti u sklopu projekta Europske prijestolnice kulture. Program koji donosi pozitivu, boje, veselje i to će nuditi u nekoliko narednih mjeseci sve do gotovo konca siječnja, nešto što našoj publici sigurno treba, a i nešto što su očekivali cijelu ovu godinu. 51.000 Baltazar grad, najveća izložba programskog pravca Dječja kuća, a njen je naziv inspiriran činjenicom da je upravo Rijeka svojim izgledom i atmosferom poslužila Zlatku Boureku kao inspiracija za crtanje Baltazar grada, u kojem dobri profesor živi i smišlja svoje izume. Profesor Baltazar u Rijeci će se stoga osjećati kao kod kuće. Pokrenuli smo pred nekoliko godina projekt građanskog odgoja u osnovnim školama kao jedinstveni projekt u Hrvatskoj kroz koji u stvari djecu želimo učiti upravo o vrijednostima koje su toliko dominantne u filmovima o profesoru Baltazaru. Solidarnost, tolerancija, zajedništvo u rješavanju problema. Svatko bi želio živjeti u takvom Baltazar gradu, a mi Rijeku doživljavamo upravo takvim gradom, rekao je Obersnel. Baltazar je upravo poznat po tome što je bio jedna od rijetkih, ako ne i jedina serija u svijetu sa zapaženim međunarodnim uspjehom koja uopće nije uključivala nasilje i bila je čak i pokazivana u zatvorskim penalnim ustanovama, dakle i u školskim ustanovama, dakle od Švedske, Amerike pa nadalje. Dakle, prepoznavao se taj moment u kojem netko ko odrasta uz Baltazara uči i te vrijednosti. Ulaskom na izložbu ulazite u pravi pravcati Baltazar grad, podijeljen u 5 cjelina. Htjeli smo napraviti taj moment da kako se pristupa Rijeci kao gradu s mora, tako se pristupa i tom Baltazar gradu. Dolazi se s mora, ulazi se u temu more, pa u temu riječina, na kraju krajeva i u sam Baltazar grad. Imamo takve etape i za kraj je i soba Svemir koja je posvećena svim likovima iz svemira iz epizoda, a svaka ta prostorija je u principu inspirirana serijalima i epizodama iz Baltazar grada i trudili smo se stvarno svim likovima dati neko posebno mjesto. Ja bih pozvala sve škole, pogotovo one riječke, da nam se jave za stručna vodstva koji smo prilagodili i preporučamo da dolaze radnim danom u periodu između 9 do 12 sati, kada je zapravo muzej još ne radi, nije otvoren za posjetitelje i time im omogućujemo da budu sami u ovom izložbenom prostoru. Današnja konferencija bila je i prvi javni nastup nove ravnateljice Riječkog muzeja moderne i suvremene umjetnosti Branke Benčić. Znakovita poruka, gospođa Benčić dolazi u kompleks Benčić. Očekujemo puno toga iz te cijele priče. Hvala Slavenu Tolju što je u stvari svojim radom i suradnicima iznio ideju ovog muzeja u instituciju koju smo svi uvijek posjećivali i pratili i otvorio možda nama malo mlađima put da je možemo u biti graditi dalje. Meni je u stvari vrlo izazovno nastaviti hodati u Slavenovim cipelama. Zbog ogromnog interesa publike otvorenje je produljeno na 2 dana. Za subotnje je pripremljeno 250 ulaznica raspoređenih u 5 termina i sve su podijeljene. Stoga je pripremljeno 250 novih za nedjelju koje se još uvijek mogu podići u informativnom centru grada Rijeke na Korzu. Izložba će biti otvorena sve do 23. siječnja iduće godine.